Ako ste upravo po prvi put započeli gledati našu malu animaciju, sigurno vas prije svega zanima što je to Glow Brain. Na to pitanje vam želimo i dati odgovor. Što je Glow Brain? Glow Brain ili hrvatski, svjetleći mozak, projekt je Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, financiran sredstvima Europske unije i namijenjen razvoju istraživanja mozga u Hrvatskoj. To je znanstvena platforma kojom će se proučavati mogućnosti matičnih stanica u liječenju bolesti mozga. Zadaci pred nama su moderniziranje postojećih kapaciteta i postupaka za praktično istraživanje, edukacija, umrežavanje i povratak hrvatskih znanstvenika, te javna promocija važnosti ulaganja u borbu protiv bolesti mozga. Kao znanstvenici proveli smo svoje karijere promičući razvoj hrvatske znanosti. Rezultat je veliki razvojni projekt koji će biti temelj inovativnim istraživanjima matičnih stanica u Hrvatskoj. Zašto je neuroznanost toliko važna? Bolesti mozga su izuzetno dugotrajne i teške, zahtijevaju veliku brigu okoline, za mnoge još uvijek nema lijeka. Bolesti mozga uzrokuju čak 1/3 troškova svih bolesti koje nas okružuju. Jedna od češćih bolesti mozga, moždani udar, je najveći uzrok invalidnosti te drugi uzrok smrtnosti u Hrvatskoj. Osim što ćemo kroz Glow Brain razvijati nove tehnologije i steći novu znanstvenu opremu, ono što nam je također bitno je javna svijest i podrška istraživanju. Hrvatskim neuroznanstvenicima potrebno je da javnost prepozna važnost liječenja bolesti mozga i da nas svojim povjerenjem i informiranošću motivira i izaziva na nova rješenja i puteve u borbi protiv bolesti. Kako ćemo postići svoje ciljeve? Kao pokusna životinja za naše istraživanja odabran je miš, čiji će mozak dati uvid što se događa tijekom obnove i oporavka oštećenog mozga. Znanstveno djelovanje Glow Braina se zasniva na 3 stupa: matičnim stanicama koje bi mogle obnoviti oštećeni dio mozga, biomaterijalima koji će oplemeniti svojstva matičnih stanica datih bolesnom mišu, te postupcima snimanja mozga kojima ćemo moći pratiti matične stanice u živom mozgu. Bolesni miš, inovacija, lijek, to je Glow Brain. Naša neuroznanost već dugo doprinosi rezultatima na nacionalnoj i svjetskoj razini, a u jesen 2012. godine osvojila je svoju novu veliku priliku. Europska komisija nam je dodijelila 3,7 milijuna eura za provođenje ovog projekta. 7 partnerskih organizacija iz Austrije, Češke, Italije, Mađarske, Njemačke, Portugala i Švedske aktivno će sudjelovati u realizaciji projekta na Hrvatskom institutu za istraživanje mozga. Mladi znanstvenici će dobiti priliku za dodatno obrazovanje i iskustvo u laboratorijima i istraživačkim grupama naših partnera, a projekt će omogućiti opremanje i nadogradnju postojeće znanstvene opreme te zapošljavanje stručnjaka i znanstvenika. Obrazovat ćemo mlade znanstvenike, ali i vratiti one koji su u potrazi za boljim uvjetima svoj rad preselili van granica Hrvatske. Inovativnost, dugotrajan rad, promocija našeg djelovanja i doprinos rješavanju jednog od najvećih zdravstvenih problema danas, bolestima mozga, naši su ciljevi kojima želimo Hrvatsku uspostaviti kao nezaobilaznog partnera u stvaranju i korištenju novih znanja. Moje ime je Srećko Gajović i voditelj sam Glow Brain projekta. Zajedno sa svojim suradnicima i partnerima želim da Glow Brain uspije u svojim nastojanjima. Neka mozgovi zasvijetle i neka Glow Brain počne.